Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji, i dobra večer. Pratite Sedmicu, emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja u ovome tjednu. Evo što sve izdvajamo za vas. Požar je lokaliziran, ali su materijalne štete ogromne. Započela izrada personaliziranih kartica. Politička saga grada Splita napokon završena. Veliki požar koji je sredinom tjedna buknuo u zaleđu Vodica i proširio se na područje Zatona i Rastine pokraj Šibenika, na svu sreću stavljen je pod kontrolu. Više od 300 vatrogasaca borilo se s vatrenom stihijom koja je progutala 20 kuća. Vatrogascima su se na požarištu pridružili i vojnici. Nakon završenog sastanka sa predstavnicima lokalnih samouprava, vatrogasnim zapovjedništvima, predstavnicima Hrvatske vojske i policije, predsjednik vlade se obratio novinarima. Vatrom je uništeno između 10 i 20 kuća, još uvijek se utvrđuje točan broj. Ono što je dobro, nema nikakvih ljudskih žrtava, niko nije ozlijeđen, uključivši gasitelje. Sve službe su na terenu, došli smo podržati prije svega naše vatrogasce, policajce, vojnike koji su također ovdje, 26 pripadnika Hrvatske vojske, dolazi ih još, a bit će ih sve skupa vjerojatno 80-ak do jutra. Vremenski uvjeti su bili izrazito nepovoljni. Iz tog razloga se požar širio velikom brzinom. Velika je suša, zbog toga se ovaj požar ovako brzo i širio i naravno da je bio vjetar. Čuli smo da su aktivni bili i kanaderi uz sva ostala vozila i aktivnost vatrogasaca. Zahvaljujem svima njima na ovome što su učinili. Puno je domaćih ljudi branilo svoje kuće, naravno, i mislim da je ovo jedan veliki zajednički napor. Međutim, ovo je jedan od velikih požara. Ja moram priznati, evo, ovih zadnjih 6 godina nismo imali situaciju da je izgorilo ovoliko kuća kao što je izgorilo danas ovdje u Zatonu i Raslini. Sve raspoložive snage su bile na terenu kako bi pomogle u lokaliziranju požara. Iz Šibensko-kninske županije, postrojbe koje su došle iz Splitsko-dalmatinske županije, državne interventne postrojbe, postrojbe koje će doći iz Ličko-senjske, pripravnosti su Primorsko-goranska, Karlovačka. Vidi se jedan cjeloviti napor i zahvaljujem, evo, svim informacijama koje nam je dao glavni vatrogasni zapovjednik, gospodin Slavko Tucaković, koji je danas iz Divulja, iz tog operativnog središta zapovjedništva, pratio sve aktivnosti i koordinirao napore svih koji su uložili danas maksimalan trud da se ograniči razmjer štete ovoga velikoga požara. Evo, to je ono što za sada znamo. Naravno da će se učiniti sve da se požar lokalizira koliko je to u ovakvim vremenskim uvjetima moguće. Lokaliziran je i požar prema Vodicama koje su u jednom trenutku bile u opasnosti. Evo, naravno, sa puno iskustva koje vatrogasni zapovjednici ovdje imaju, dakle, ovdje nažalost nije ovo prvi put da su požari upravo u ovom kraju. Oni su pripremili da određene postrojbe štite pravac prema Vodicama koje su ispred nas, kao i ovaj prema od Rasline prema Šibeniku, i oni će noćas dežurati i nastojati da se taj požar ne proširi. Vatrogasci su se požalili na nedostatan broj ljudi, točnije sezonskih radnika, zbog nedovoljno visokih plaća, sve veći broj ljudi se odlučio za rad u ugostiteljstvu. Ono što smo naravno čuli, upravo smo o tome malo prije govorili, ministar Božinović i ja, očito je ove godine velika potražnja da se ljudi aktiviraju u turizmu, dakle, kao što smo rekli, radne snage u Hrvatskoj u ovom trenutku nedostaje u raznim branšama. Jedan broj ljudi očito odabra ove godine više raditi u turizmu možda nego u vatrogastvu i donekle se taj broj osjeti. Međutim, s obzirom na veliko iskustvo, pripremu protupožarne sezone, koordinaciju koju vodimo u okviru sustava domovinske sigurnosti i kvalitetno međusobno nadopunjavanje, kao i dolazak vatrogasaca iz kontinenta na obalu, prema ovome što kaže gospodin Tucaković, oni imaju u ovom trenutku dovoljno raspoloživih postrojbi. Možemo očekivati i pomoć susjednih zemalja ukoliko nam to bude potrebno, tvrdi Plenković. Ali ovako, velika je sušna godina, mi smo o tome razgovarali. Zadnji put sam bio u Divuljama, ja mislim, prije niti mjesec dana, 4 otprilike tjedna, i tada smo već jasno upozorili i konstatirali da smo već do
daleko od ljetnih mjeseci imali puno, puno više požara nego prošle godine i više opožarenoga područja. Prema tome, ova godina nije laka godina od početka, to znamo svi. Ako budu nekako tako veliki razmjeri požara, naravno da ćemo putem mehanizma civilne zaštite na europskoj razini, kao što nas su tražili lani, premijer Mitsotakis, naši prijatelji iz Turske ili Bosne i Hercegovine, tako ćemo i mi, ali nismo sad u toj situaciji. Ovo je do sada najveći požar ovoga ljeta u Hrvatskoj. Nema više čekanja pred biljetarnicama. Promet Split započeo je s izradom beskontaktnih personaliziranih kartica za određene kategorije putnika u novom ticketing sustavu. Izrada se odvija na prodajnom mjestu Terminal Sukoišan. Gradska tvrtka Promet pripremila je brojne novosti, stoga smo odlučili porazgovarati sa direktorom tvrtke, gospodinom Miroslavom Delićem. Evo, gospodine Delić, početna faza, dokle se stiglo sa e-ticketingom, u kojoj fazi se nalazi? Pa evo, kao što smo na onom prezentaciji najavili, mi smo početkom srpnja krenuli sa implementacijom sustava e-ticketinga. Kao što smo najavljivali, taj sustav e-ticketinga je sačinjen od više modula, odnosno više podsustava. I evo, počeli smo praći sa implementacijom svih tih podsustava. To konkretno znači da smo evo, od početka mjeseca srpnja krenuli sa instalacijom uređaja u same autobuse. Dakle, radi se o uređajima koji su kompatibilni sa novim sustavom, odnosno novi uređaji su u pitanju. Radi se o takozvanom centralnom kompjuteru u autobusu, odnosno prodajnoj kasi kod vozača. Radi se o novim validatorima, odnosno poništivačima u autobusima, sukladno novim karticama koje će se izdavati. I radi se o displejima koji se ugrađuju autobuse, koji informiraju putnike o trenutnoj trasi vožnje, odnosno o stanicama koje sljedeće dolaze. Dakle, to je jedan dio koji nam je u organizacijskom smislu dosta zahtjevan, jer pored sustava koji već sada imamo, onog starog sustava autobusima, treba ugraditi novi sustav, nove uređaje, a s treće strane svi ti autobusi moraju biti u funkciji, odnosno moraju biti u eksploataciji. Tako da je to organizacijski dosta zahtjevno, ali evo, potrudit ćemo se da tijekom srpnja sve te uređaje ugradimo u autobuse kako bi mogli taj novi sustav u potpunosti implementirati i, što se ono kaže, pustiti ga u funkciju. Dakle, građanima će biti putem aplikacije omogućeno praćenje krecanja autobusa, ali i kupnja karata, koliko sam upućen. Tako je, dakle, kad instaliramo sve uređaje autobuse, tada će se između ostalog pustiti i ovi podsustavi koji su vezani upravo za te usluge koje vi govorite, a radi se o usluzi praćenja praktički autobusa, svakog autobusa na svakoj pojedinoj liniji, odnosno na njegovom trenutnom stanju gdje se on u tom trenutku nalazi. Radi se o mobilnoj aplikaciji za kupovinu karata, radi se o internetskoj aplikaciji za također kupovinu karata putem interneta. Radi se o svim drugim još mogućnostima kupovine karata, kao što su kartomati i nekakve druge mogućnosti, tako da kažem, kad taj sustav zaživi, kad se svi uređaji ugrade, onda će taj sustav u potpunosti zaživjeti. Koliko smo vidjeli u postupku izrada personaliziranih kartica, o čemu se točno radi? Pa dakle, to je također jedan od sustava koji trenutno implementiramo. Konkretno radi se o zamjeni starih pokaznih karata i beskontaktnih kartica naših umirovljenika za nove kartice. Dakle, i koje su vizualno drugačije i imaju totalno drugačiju funkciju. Krenuli smo negdje, evo, prošli tjedan, početkom prošlog tjedna, znači početkom srpnja, negdje, evo, gotovo 4000 tih beskontaktnih kartica i pokaznih karata smo zamijenili. Ono što nam je intencija da svi ti korisnici, pogotovo, kažem, učenici, studenti i umirovljenici, kojih praktički ima nekako najviše, negdje više od 50.000 tih beskontaktnih kartica i pokaznih kartica koje će se morati zamijeniti, da evo idućih tjedana pa idućih mjeseci nekako periodički dolaze da vršimo te zamjene, da se ne stvori negdje tamo u rujnu kada krene škola ili nakon toga kad krenu fakultete, da se ne stvore gužve ovdje na biljetarnici, jer kažem, svi će morati prvi put doći i zamijeniti te svoje stare pokazne, stare beskontaktne kartice ili neke druge identifikacijske dokumente za nove, i to je praktički jedini put kada će oni morati tu doći. Sve ostalo u budućnosti će se odvijati mimo biljetarnice, dakle produžavanje tih pokaznih karata, dopuna tih pokaznih karata i beskontaktnih kartica, kupovina kartica putem interneta, putem mobilne aplikacije. Dakle, u principu, nakon tog prvog dolaska više nitko neće trebati koristiti usluge biljetarnice i stvarati gužve na ovoj lokaciji. Evo, još samo za kraj se osvrnuti na dobru organiziranost tvrtke proteklog tjedna. Za vrijeme Ultra imali ste organizirane posebne redove linije autobusa. Kako je to funkcioniralo, je li bilo pretjerani gužve? Pa što se tiče Ultra, mislim da smo odradili kao i na nivou svih prošlih godina, dakle tu već imamo određeno iskustvo i određenu organizaciju koja se samo svake godine malo na neki način dopunjuje ili mijenja sukladno zahtjevima organizatora. Dakle, kompletan prijevoz, kako javni prijevoz po samom gradu, je funkcionirao sa pojačanjima bez ikakvih problema,
A što se tiče ovih direktnih linija koje smo imali ugovorene sa samim organizatorima, prvenstveno mislim na liniju koja je direktno prometovala iz kampa u Omišu do stadiona gdje se ultra održavala i natrag, ona je praktički svih dana i po cijele dane funkcionirala bez ikakvog problema, tako da su evo te tisuće, desetine tisuća posjetitelja koje su bile bez problema, dakle došle sa onih lokacija s koje su trebale na ovu lokaciju gdje se to održavalo i obrnuto, i mislimo da smo tu odradili jedan dobar posao. Naravno smo tu na neki način i u boljoj situaciji nego i prethodnih godina s obzirom na vozni park koji smo evo dosta dobro obnovili. I evo imali smo dakle prezentaciju prije desetak dana tih novih autobusa koji su došli, imat ćemo negdje u idućih mjesec dana i prezentaciju također još dijela autobusa koji u sklopu idućeg projekta trebaju biti isporučeni. Tako da evo, na taj način dižemo razinu usluge na jednu, ja bih rekao čak i vrhunsku razinu. Gospodine Delić, hvala vam na ovim uistinu korisnim savjetima za sve građane. Hvala i vama i pozdrav svim gledateljima. Goran Senjanović, fizičar svjetskog glasa i značaja, Splićanin, iz prve nam je ruke prenio intrigantne društvene aspekte razvoja fizikalnih ideja i teorija. Posjetili smo njegovo predavanje na Facebooku. Evo, gospodine Senjanović, znanstvenik svjetskog glasa, Splićanin, ovdje na Facebooku. Kako je došlo do ove same ideje i samog ovog predavanja? Činjenica da sam u Splitu je čudo pandemije, jer zahvaljujući pandemiji ja radim na sveučilištu Ludwig Maximilian u Minhenu, a kako držim predavanja na najnaprednijem kursu, za sreću imam dozvolu da radim online. A ja jednom kad dođem u Split ne mogu pobjeći iz Splita, i onda kad je kolega Lelas, profesor Lelas, kad je otkrio da sam u Splitu, onda kaže ovo se mora iskoristiti. I iskoristilo se, mala mora. Ja sam to rekao na početku predavanja, malo mi je bilo ono, hoću li, neću li, jer je trebalo napraviti u kratko vrijeme. No, to otkriva relativno kasno da sam ja tu, a moralo se napraviti danas, jer završava semestar. Ali evo, drago mi da sam pristao, jer mi je veliki gušt priča u mome gradu. I doći u Split. Ja imam sljedeći problem, ja mogu ne doći u Split, ali jednom kad dođe ne mogu otići. Sad ne znam kad ću otići, ali dogod me Minhen ne zahtijeva da se ja pojavim, bojim ću se ovdje. Recimo, ja u ovom momentu predajem, naš kurs traje sve do kraja mjeseca. Glavni istraživački doprinosi ovog fizičara su u području neutrinske fizike, teorija ujedinjenja sila među elementarnim česticama, narušenja barionskog i leptonskog broja, te supersimetrije. Izazovi na predavanjima i dalje postoje. Upravo to je veliki izazov, da probate ispričati nešto što je teško razumjeti pod jedan, ali možda još važnije od toga ispričati je prenijeti, kako bih rekao, entuzijazam i gušt našeg napora da razumijemo te stvari. Evo, to se ja nadam. Kad to uspije na predavanju, ja dočaram, onda sam zadovoljan. Čak ako ne uspijem, baš objasniti o čemu se radi, jer stvarno nije lako. Ovoga puta na predavanju su bili aktivni i znatiželjni sami profesori. I bilo lijepo vidjeti da je profesor Lelas počeo sa jednim pitanjem, kako nekad je važno ima strpljenja i dolazi pitanje za pitanje, ste vidjeli, od tišine došli smo do tle. To mi je bilo još možda draže od samog predavanja. Profesor Senjanović je prije svega dijete Bačvica. Čujte, ja sam kao dijete bio patološki nemiran, danas često tako djece daju lijekove do jednog popodneva, 64. godine, kad ja u 4 popodne, brat stariji ostavi matematički vjesnik, ja dok trčim da idem igra nogomet, pogledam taj vjesnik, sljedeće stvari što se sjećam, ponoće, roditelji me probaju, moji me probaju staviti leće, ja nisam jeo, mjesecima nisam izašao iz kuće, jer ja nisam mogao to ne raditi. Onda što sam otkrio, pored ostaloga, u fizici, da ne moraš učiti u fizici kao i matematici, ako ti voliš rješavati probleme, onda se ti baviš igrom. 2010. godine u Splitu je organizirana međunarodna konferencija Goranfest. Istraživanja se ne zaustavljaju. Istina da evo, recimo, prije nego što sam volio bi znat, kao što znamo da ima Higgs bozon, volio bi znat da li ima ovaj novi baždani bozon što ja predviđam. Ali ja ću zgušno raditi čak ako ne znam. Fizičar ističe, igra je sastavni dio života. Kroz igru, interesantno. To je veliki rad, da ne ispadne da ja ne radim puno, odmah da se razumijemo. Mene ono što se desilo do popodne me učinilo da ne mogu da ne radim ovo. Zato sam rekao da je lijenost, ja bi je definirao kao otpor prema zadacima. Ali što se tiče fizike, ja ne mogu i ne radim. Uspjeh ne dolazi preko noći, ali snovi postoje od malih nogu.
Nisam se vidio, ali sam sanjao. Čitam baš, neki na ovo, sjećam se kad su čitao Vanišić, ja sam luz za tenis. Ja sam odrastao uz Bačvice i mi uz Bačvice skoro svi smo pokušali igrati tenis, nisam bio talenat. Ali sjećam se kad Sitan sad Đoković kaže, jeli imam 5 godina, uzme reket i sanjam kako ću jedan dan biti u Wimbledonu. Moram priznat, iako nisam očekivao ništa, niti sam tražio samoga sebe, kad bi ja pisao moje formule, kao dečko, jeli momak i poslije čovjek, da je bilo nekog maštanja i želje i sna da možda ja nešto otkrijem kroz moju igru, da kroz moj rad, na neki način, kao što je tenisač sanja da osvoji Wimbledon, znanstvenik sanja da uđe u povijest. A za sve mlade poruka ostaje ista. Snovi su ostvarivi. Ja ne znam šta bih rekao. E, mogu poručiti ljudima koji imaju nešto. Ljudi koji imaju nešto što stvarno vole i osjećaju kao svoj poziv, kao vokaciju. Rekao bih vam, nemojte se lako predati, jer i ljudi koji su na prvi pogled jako uspješni idu kroz momente. Ja recimo bio moment u gimnaziji kad nisam više htio učiti. Bilo mi je dosadno učiti predmete koji su po meni bili loše vođeni. Ja sam onda od čaka koji imao sve 5 išao kroz periode da sam imao loše ocjene. Kad imate loše ocjene, nije bilo prijemnih ispita, fakulteti neće da vas prime. Vi riskirate da se ne bavite, ali imati vjeru u sebe da nastavite putem koji vas vuče iz dna duše, ja bih rekao, to je jedina poruka koju mogu dati. Publika se uvjerila. Ovo nije bilo samo još jedno predavanje, niti samo još jedan predavač. Bliži nam se srce sezone, a turista, kako se kaže, ko u priči. Turistička zajednica grada Kaštela i više je nego zadovoljna trenutnim brojkama, a Kaštela, za razliku od Splita, nemaju problema s bookingom za 9. mjesec. Kako smo se nadali, priželjkivali, ali i najavljivali cijelo ovo vrijeme, turistička sezona vratila se na stare staze. Kaštelanski iznajmljivači i ugostitelji zadovoljno trljaju ruke, a zadovoljni su dakako i u turističkoj zajednici. Zadovoljni smo, to možemo reći. Kraj 6. mjeseca smo dočekali sa nekih 130% više u dolascima i oko 140% više u noćenjima, što je zaista puno u odnosu na prošlu godinu. Tako se razvija i situacija u 7. mjesecu. Mi evo prosječno, baš sam pogledala upravo radi ovoga, dnevno imamo od početka 6. mjeseca, od početka 7. mjeseca oko 6.500 gostiju na dnevnoj bazi i to se povećava iz dana u dan. Naši maksimumi neke te slavne 2019. godine su bili skoro 10.000 dnevno, to su bili maksimalne brojke tada te godine. Vjerujem da će se ove brojke približiti upravo tim brojkama. To je obično, doduše, kroz 8. mjesec bude puno veća gužva i mogu reći da se sezona razvija izvrsno. Bez obzira na velike brojke i velika povećanja u odnosu na prošlu godinu, a i to činjenicu da imamo 4% više noćenja nego 2019. godine, već sada zapravo u Kaštelima, iako je gužva, nije tako velika gužva jer su gosti raspoređeni na svih 7 Kaštela. To nekada u prošlosti nije bio slučaj, više su, ajmo reći, ova donja Kaštela bila punija, puna gosti u Kambelovac, Sučurac, Gomilica, to je bilo značajno manje. Sada je to nekako raspoređeno, broj privatnih iznajmljivača još uvijek je u donjim selima, što mi kažemo, veći, ali ima ih značajan broj i u Gornjim Kaštelima. Isto tako možemo reći da Marina Kaštela je dala značajan doprinos, jer naravno da ljudi koji su došli na svoje brodove ili iznajmljene brodove u čarteru dođu koji dan prije, ostanu koji dan kasnije, pa je sve to skupa popunjeno i daje jedan šušur kroz cijela Kaštela. Mislim da su plaže izvrsno popunjeno, kafići i restorani rade, evo ono što se može vidjeti na oko, rade izvrsno. Po podacima s kojima mi raspolažemo, dnevni broj ljudi koji su ukrcani na čartere i na brodove u Marini Kaštela je prosječno oko 7.000, to je dakle još više nego što je prosjek za
Kaštela smještajne kapacitete, tako da vjerujem da će i Marina Kaštela ostvariti značajno bolje rezultate nego ranije godine i sve skupa, evo recimo jedan lijepi napredak što se tiče i brojeva u Kaštelima, a nadam se da će to i rezultirati i prihodima svih naših davatelja turističkih usluga. Evo sad kad smo kod prihoda, što kažu sami privatni iznajmljivači, sami gosti? Znamo da se, evo, kad smo pričali sa gostima koji su u Splitu, oni se bune na puno više cijene nego što su bile prošle i pretprošle, pogotovo 2019. Znamo, poraslo je sve, koliko je smještaj porastao, imaju li, evo, kaštelanski gosti s time problem? Korekcija cijena je bilo i u Kaštelima. Trebalo je malo pričekati, ipak je početak godine bio sa koronom i tako da išli su savjeti prema privatnim iznajmljivačima i svim ostalima da se cijene ne spuštaju. Mislim da su oni te savjete i poslušali, a s obzirom na rast cijena svega, vjerujem da su i cijene podignute kako ugostiteljski smještajni kapaciteta, tako ugostiteljskih usluga, ali mislim da to nije dramatično. Još uvijek nisu to dramatično visoke cijene na koje bi se gosti mogli žaliti, a to se vidi, evo recimo, iz u večernjem izlasku ispred kafića i restorana, zaista je sve prepuno i ljudi koriste sve naše blagodati što se tiče hrane i pića i uživaju u našoj gastronomiji. Kakva je situacija sa bookingom za 9. mjesec? Znamo da neki drugi gradovi imaju problem s time da im je bukiran cijeli 7. cijeli 8. međutim da 9. baš nije. Kaštela se doduše i prepoznata kao destinacija u kojoj gosti vole dolaziti u 9. mjesec kao nekako najljepše more, tada temperature su lijepe. Pa za sad nemamo povratnu informaciju da bi bilo problema s bookingom. Uglavnom imamo pozitivne informacije ili nam se možda tako ljudi obraćaju. Naši iznajmljivači su zadovoljni i manje više su svi nekako oni s kojima smo mi komunicirali izrazili zapravo zadovoljstvo s time što su bukirani i kroz 9. mjesec. Moguće da ima i neki koji još uvijek nisu, ali ima ih i oni koji su bukirani i nakon 9. mjeseca, ali kao 9. mjesec nismo doživjeli da bi trebao biti neki problem i čini mi se da je booking solidan kroz cijela Kaštela. Evo službeno je otvoreno kaštelansko kulturno ljeto, već smo imali nekoliko manifestacija, odnosno manifestacije imamo skoro svaki dan. Što nas očekuje u ovom periodu kroz 7. i 8. mjesec još? Očekuje nas puno događanja. Od večeri dalmatinske pisme do večeri folklora u Kaštel Kambelovcu, ali nekako smo mi ovdje u turističkoj zajednici fokusirani na legendu Miljenku Udobrili koja će biti zapravo početak će biti 2.8. trajat će nekoliko dana sa nekoliko događanja do 12.8. Manifestaciju zatvaramo sa koncertom Amire Medunjanin i evo pozivam svih da prate sve naše objave, da prate i portal i turističku zajednicu i grad Kaštela jer su tamo svi najnoviji podaci vezano za dnevna događanja ovdje u Kaštelima, njih će zaista biti jako puno. Politička karta grada Splita se iskristalizirala, ali i dovela do brojnih promjena. Split je dobio novog starog gradonačelnika, a velike promjene dogodile su se u sazivu gradskog vijeća. Nekih stranaka više nema, neka nova lica će sjediti u vijeću, a još uvijek se ne zna tko će biti 16. ruka koja će sudjelovati u odlukama predstavničkog tijela vlasti. S druge strane, iz redova oporbe padaju i prve ostavke nakon izbornih rezultata. Kandidat centra Ivica Puljak premoćno je pobijedio u utrci za gradonačelnika kandidata HDZ-a Zorana Đogaša. Puljak je osvojio 27.500 glasova birača, što je više od 14.000 glasova u odnosu na Zorana Đogaša. Što se tiče pitanja legitimiteta i utjecaja stranke Centar, njihov utjecaj se udvostručio. Točnije, sa dosadašnjeg broja 7 vijećnika popeli su se na 15 vijećnika. A ovim činom su se uspjeli i riješiti onih stranaka na ljevici koji su do sada bile na njihovoj strani. Pametno, Nova ljevica i Možemo. Vica Mihanović podnio je danas ostavku na dužnost predsjednika splitskog HDZ-a. Uzimajući u obzir rezultate izvanrednih izbora u Splitu, odlučio sam podnijeti ostavku na dužnost predsjednika gradskog odbora HDZ-a Split. O tome sam danas razgovarao s predsjednikom HDZ-a Andrejem Plenkovićem. Zahvalan sam stranačkim kolegama na povjerenju koje su mi ukazali i suradnju koju smo ostvarili. Moj stranački angažman i preuzimanje vodstva splitskog HDZ-a bilo je motivirano isključivo namjerom da pridonesem boljitku Splita na dobrobit Splićanki i Splićana.
kao i unaprjeđenju rada stranke kojoj oduvijek pripada, naveo je u priopćenju. Za većinu u gradskom vijeću nedostaje samo jedna ruka. Kao idealni partneri kroz programsku suradnju ili koaliciju nameću se SDP i MOST. Iz redova SDP-a poručuju kako odbijaju mogućnost preuzimanja bilo kakvih funkcija, ali da će i dalje bezuvjetno podržati konstituiranje gradskog vijeća. Sa gradonačelnikom ćemo razgovarati o suradnji na razini programa gdje ćemo zastupati vrijednosti za koje se SDP zalagao kroz naš rad u gradskom vijeću, kao i u samoj kampanji. Split mora biti grad u kojem će svi biti jednako bitni, neovisno jeste li umirovljenik, osoba sa invaliditetom, pripadnik nacionalne manjine, mladi par koji se ne može ostvariti kao roditelj prirodnim putem itd. poručuju iz splitske organizacije SDP-a. A u MOST-u tek trebaju odlučiti o sudbini predsjedništva splitskog ogranka, nakon čega bi trebali donijeti odluku o mogućnostima suradnje. Abstinencija je bila visoka u oba izborna kruga. Dovoljno o tome govori činjenica da je 70% birača u potpunosti izignoriralo ove izbore i nije iskoristilo svoje biračko pravo, što dovodi do toga da manjina birača daje legitimitet političkim strankama. Toliko za vijesti televizije Jadran. Nakon 2 godine pandemije i smanjenog broja manifestacija u gradu Splitu, ovogodišnje splitsko ljeto brojnim domaćim, ali i stranim posjetiteljima donosi pregrš kulturnih i zabavnih događanja. Od događaja koji su iza nas, ali su svakako zaplijenili pozornost splitske, ali i šire publike, su 62. festival zabavne glazbe, koje ove godine izašlo izvan okvira prokurativa, ali i Ultra Music Festival, o kojem nije potrebno trošiti puno riječi. Preko 130.000 partijanera iz čitavog svijeta pohodilo je Split beskompromisno uživajući u notama najboljih svjetskih DJ-eva, što je još jedan pokazatelj kako je Ultra ogroman dobitak za grad Split, jer nam je velika reklama u svijetu i nikako ne može naštetiti našoj turističkoj strategiji, već samo biti njena dodatna vrijednost. A već sutra započinju novi događaji koji će zasigurno plijeniti pozornost splitske publike. S nama u društvu je Antonija Roskam, glasnogovornik Splitskog park festivala. Antonija, kojem se događaju radi, što ćemo točno vidjeti ovih dana? Evo, dobar dan. Znači, za početak, prvi puta u samom srcu predivnog Splita otvaramo, odnosno počinje Split Park Festival, koji će se održavati od 14. srpnja do 14. kolovoza. Dio je to kulturne manifestacije Splitski litnji koluri. Ono što je jako bitno za istaknuti je da je Split Park Festival sigurno jedna inovativna gastronomska i glazbena manifestacija koja, znači, je za doslovno sve dobne skupine. Službeno otvaranje festivala na rasporedu je sutra. Što je bitno za istaknuti je da nam službeno otvaranje kreće sutra, 14. srpnja, sa koncertom TBF-a. Nakon toga imamo koncert Nene Belena i The Fumensi, koji je 28. srpnja. Zatim 5. kolovoza je koncert Song Killersa, te 7. kolovoza imamo koncert Iznenađenja. Gastro ponuda iznimno bogata, od domaćih proizvoda do japanske i tajlandske kuhinje. Čuo sam da je ovaj događaj humanitarnog karaktera, o čemu se točno radi? Pa znači, u ovom svemu imamo i taj jedan humanitarni aspekt koji se tiče same udruge MOST, gdje će se štićenicima udruge, znači, moći omogućiti hrana koja je dio festivalskog menija. Tako da oni mogu tijekom dana doći po svoj obrok i mi ćemo im to osigurati. A još jedan događaj koji će također sutra otvoriti svoja vrata posjetiteljima je 68. Splitsko ljeto. Premijerom Verdijeve opere Simon Bocanegra 14. srpnja na Peristilu započet će 68. Splitsko ljeto. Pod ravnanjem maestra Ive Lipanovića i u režiji Krešimira Dolenčića, jedna od najtamnijih, no nesumnjivo jedna među najljepšim Verdijim operama, vraća se na splitsku opernu pozornicu. Poštovani gledatelji, za sami kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Požar je lokaliziran, ali su materijalne štete ogromne. Započela izrada personaliziranih kartica.
politička saga grada Splita napokon završena. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Sedmica. Do sljedeće emisije, srdačan pozdrav!